ovaj, po samim vrhom Morijena našao sam ovdje u zajedni, ovdje ima lijep malo trave, ovaj, su ovaj sunčani ovaj dio, pa on stoji sakri za ove ovaj, kamene gromade, uživam znači u zalasku sunca, malo gore visoče, svega nekih 20 metara, malo vjetrovito, ovdje mi je lijepa zavjetrina, fenomenalna, znači zalazak sunca, čist horizont. Beskrajno, znači čist horizont. Nema sad kad bude sunce zašlo, to bi se rekao zašlo za more, potom u more. Nema, ma će se zamračiti koliko izgasiš svijetlo.